Danas je bilo vruće na asfaltu trajektne luke Gaženica u Zadru. Kužve se javljaju zbog velikog broja putnika, nedovoljnog broja linija i lošeg održavanja reda u luci. Ovom vozaču autobusa popustilo je strpljenje. Svojim vozilom 20 minuta blokirao je polazak trajekta na liniji za preko. Trajekti cijeli dan voze po blagdanskom rasporedu, što znači manja linija i veće gužve. Danas do 12 sati iz Gaženice je bilo samo četiri isplavljavanja prema otoku Ugljanu. A sutra, prvi dan lipnja, u istom jutarnjem razdoblju biti će čak sedam linija. Posljedica je to odluke da ove godine ljetni red plovidbe započne kasnije nego protekle dvije godine. Zbog toga se cijelo jutro stvaraju gužve u trajektnoj luci. Unatoč tome što je na liniji angažiran jedan od najvećih trajekata u floti, mjesta nije bilo dovoljno da primi sva vozila koja su čekala na ukrcaj. Veći incident dogodio se pri polasku trajekta Jadran za Preko u 11.30 sati. Autobus je pušten na ukrcanu rampu bez poništene ukrcane karte. Vozač autobusa čekao je na ukrcaj dok su mornari popunjavali palobu manjim vozilima. Kada mu je postalo jasno da će mjesto na koje je računao biti Popunjeno drugim vozilima, vozač autobusa je izgubio strpljenje. Na uputu mornara da se pomakne s rampe, vozač je reagirao neposluhom. Zaustavio je autobus na ukrcenoj rampi i zaključao svoje vozilo. Gotovo tisuću putnika u trajektu ostavljeno je da čeka na polazak, nagađajući rasplet ove priče. Vozač autobusa pahato je odbio svaku suradnju, a mornari i kapetan broda bili su nemoćni sa autobusom na ukrcajnoj rampi trajekt nije mogao isploviti mnogi su pokušali uvjeriti vozača autobusa da popusti dugo bez uspjeha autobus je pomaknut s rampe tek nakon garancije da će biti uvedena izvanredna linija koja će na otok prevesti nesretni autobus i druga vozila koja su ostavljena da čekaju jer za njih nije bilo mjesta Ko je odgovoran za ovu situaciju? 150 milijuna eura investirano je u projekt Gaženica, ali ove snimke otkrivaju kako se putnici koji čekaju autobus nemaju gdje skloniti od vjetra i kiše. Novi gatovi često zjape prazni, a novi veliki putnički terminal još nije u funkciji. Prometni tokovi ukrcaja na trajekte križaju se i isporavaju tok lokalnih autobusa i taksi vozila a pri otvaranju luke bilo je problema s visinom rampi koje su kasnije modificirane. Ovaj autobus čekuje na ukrcaj dva reda ostalih vozila i očito je da kod ovakvih gužvi vozačima nije jasno hoće li se uspjeti ukrcati i kada. Odgovornost za red u Luci je na Lučkoj upravi, koja ubire značajna sredstva iz cijene svake prodane karte za naše otoke. Mornari nisu odgovorni za održavanje reda pri ukrcaju ali odgovaraju što je autobus pušten na ukrcenu rampu bez poništavanja karte i općenito za zakašnjelu reakciju prema vozaču autobusa. U cijeloj priči interesantno je da li je i kada kontaktirana policija i zašto se toliko dugo čekala njihova reakcija. Djelatnici policijske uprave Zadar viđeni su pri u policijska plovila oko 300 metara od mjesta incidenta, ali pravovremena reakcija policije je izostala. Ostaje za vidjeti, hoće li buntovno ponašanje ovog vozača autobusa biti kažnjeno i na koji način. Kaznu bi mogla zaraditi i pravna osoba koja je vlasnik ovog vozila. Temperatura od 29 stupnjeva celzijevih, užareni asfalt, gužva i nedostatni broj linija uzrokovali su nervozu i uzavrelu atmosferu među svima koji su se ovdje zatekli takvim situacijama živice su tanke i moguće su ovakve ružne reakcije. Međutim, odgovornost za nedostatni broj linija svakako je na ministarstvu prometa, agenciji za pomorski promet u Splitu i brodaru koju država ovu liniju. Agencija za obalni pomorski promet u natječaj za ovu koncesiju trebala je predvidjeti količine prometa i osigurati dovoljne kapacitete brodova i odgovarajući broj linija kako ne bi nastajale gužve putnici koji redovno putuju ovom linijom svjedoče gužvama u danima vikenda i ljeti. Prošle dvije sezone ministar prometa je reagirao uputom da se ranije uvede pojačani ljetni red plovidbe, pa ostaje pitanje zašto je ove godine takva njegova uputa izostala. Na kraju, jadrolinija ima mogućnost samostalno povećati broj linija, što se u ovakvim slučajevima čini uvođenjem izvanredne linije ako je bilo izvjesno da će biti potrebna izvanredna linija, zašto nije unaprijed planiran pojačani plovidbeni red? U ovom slučaju, već pola sata prije polaska redovne linije, bilo je izvjesno da trek neće moći primiti sva pristigla vozila. Pa nije jasno zašto se toliko dugo čekalo s angažmanom broda koji je čekao u pripravnosti. U svakom slučaju, bilo bi dobro kada bi ovakvi incidenti bili poticaj za promjene, poput uvođenja rezervacija za mjesto u trajektu, bolje organizacije reda u luci, bolje planiranje reda plovidbe, pravovremene reakcije policije i bolje komunikacije prema putnicima. Lijep pozdrav!